U Beču je 5. listopada 1913. zatvorena izložba o Jadranu, prva i najveća svjetska turistička promocija naše obale, tada u austrijskom dijelu dvojne monarhije. Osim što je promovirala Jadran kao privlačno i još neotkriveno turističko odredište, izložba je ujedno poslužila da prikaže moć i dosege austrijske mornarice. Prigoda izložbe bila je obilježavanje 100. godišnjice ponovnog ujedinjenja Dalmacije s doduše Austrijom, koju je Hrvatska u svestrani blagoslov Pešte uporno tražila kao dio svog teritorija. Na otvorenju u Prateru u svibnju pojavila se krema austrijskog društva s prestolonasljednikom Franjom Ferdinandom na čelu. Beč, tad kulturna prijestolnica Europe na zalasku svoje Belle Époque, nudio je u svom omiljenom i popularnom parku neviđen spektakl. Rekonstrukciju tipične jezgre dalmatinskog gradića s uskim kamenim uličicama i skalama, repliku Dubrovačkog kneževog dvora i Splitske vijećnice, umjetno jezero na kojem su se ljuljuškali brodovi. U rotundi su se mogli razgledati akvariji, razni povijesni predmeti i odljeve arheoloških artefakata, te gotovo cijeli mornarički arsenal, kao i maketa palube jednog od najmodernijih ratnih brodova tog doba, Viribus Unitis, svjedoka jačine i napretka mornarice. Izložba posvećena našem Jadranu imala je i bogat popratni sadržaj, od sportskih natjecanja, kabareja do brojnih zalogajnica koje nisu imale mnogo veze s pravom Dalmacijom. Njezini pak stanovnici bili su prikazani na samoj margini izložbe, kako im je i bila uloga u austrijskom snu o pomorskoj veličini. Izložba je veličala austrijski napredak, ali nije bilo ni riječi o katastrofalnoj demografskoj slici tog magičnog kraja. Unatoč moru popijenog piva i brdu pojedenih kobasica, pompozna izložba završila je katastrofalno za organizatore, kao što će nekoliko godina poslije završiti i austrijski san o Jadranu.